but all of us are called to be fruitful for eternity. Ali svi smo pozvani da budemo plodonosni za vječnost. Thank you for welcoming me. Zahvaljujem gospodinu Michaelu Bryanu. A sada bih pozvao prije, koliko imate eventualna pitanja, možete slobodno postaviti. Ali prije toga bih pozvao gospodina profesora Antu Brečića, koji je sam proveo jedan dio svog života, nažalost, na Golom otoku i koji će nam se samo kratko braniti. Dobro večer svima. Zahvaljujem gospodinu Michaelu na romanu kojega sam ja pročitao prije 2 godine. Upravo onda kada je roman izašao. I moram vam reći da sam ja veći dio ovoga romana proživio. I prije Golog otoka i nakon Golog otoka. Jer se mnoge stvari nakon Golog otoka nisu u ovim prostorima potpuno izmijenile, a ni dan danas se još nisu izmijenile. Nažalost, prema tome ovaj roman Otok svijeta je roman nade, roman koji govori o svima nama koji se ne smijemo nikada u životu predati i napusti ono što nam je Bog dao, ove naše prostore i ono što nam stalno poručuje, moramo opraštati i biti bolji. Ovdje vam moram reći, nakon 30 godina susreo sam par osoba koji su vršili nasilje nad nama, ne na Golom otoku, nego na Svetome Grgulu, na otoku do otoka. To mogu potvrditi i dokumentirati. Bilo je osoba koji su se ispričale, njihova isprika mi je nešto najdraže u životu. Koji su kazali da nisu mogli biti drugčiji u tom trenutku, niti su znali što zapravo oni čine i za koga rade. Najveći paradoks, gospodin Mike je malo prije kazao, svaki je totalitarizam opasan. Fašizam, komunizam, nacizam, a to vam je sve isto. Sve to ima samo različitu masku. Mi koji smo bili na Golom otoku i koji smo bili na Svetom Grgulu nikada nismo suđeni. Nas su iz Makarske u kamionu prebacili zavezani noga i zavezani ruku do rijeke, iz rijeke brodom do Golog otoka. Na našim rješenjima tada sudija za prekršaje je napisao u ime naroda. Znate što je pisalo na tom rješenju? Smrt fašizmu, sloboda narodu. A cijela Jugoslavija bila zatvorena. Na svakom metru je bio vojnik koji je čuvao tu slobodnu Jugoslaviju. Nek takvu slobodnu Jugoslaviju imaju oni koji je danas vole i dalje. Pa će ostati oni gdje su bili u zatvoru i radit će ono što zapravo drugi od njih žele, zapravo možda samo jedna osoba, a to otprilike nije niko drugi nego đavo. Đavo je bio u svakome koji je vodio totalitarni sustav. Niko nego đavo. Nije tu bilo Boga, nije bilo tu ljudske ljepote, a niti je taj utopijski sustav bilo koji
nudio bilo što bi vrijedilo čovjeku i ljudskoj budućnosti. To je zapravo otklon od Boga. Poruka cijelog romana nije ništa drugo nego nada i ljubav. Zapravo ono što je rekao Isus. Ljubite svoje neprijatelje. Mislim, nije to lako razumjeti. Ja tada je vrlo teško razumjeti. A naši propusti u životu su i grijesi. Jer i mi zapravo često puta od Isusa bježimo propustom, što ne bi smjeli učiniti. Ponovo hvala gospodinu Majku O'Brienu na djelu koji se temelji na istini, a naravno njegova kreativna sloboda je dar Božji koje je on ponudio svojim čitateljima i oni koji će ga naravno prihvatiti konzumirajući njegovo djelo. Hvala vam lijepo. Hvala profesoru Brečiću. Ako imate koje pitanje, slobodno postavite. Da probijem red, ja imam jedno kratko pitanje. Gospodin O'Brien je nedavno izdao knjigu Teofil. Ako samo može reći kratko o čemu je riječ. I vezano za Otok svijeta, budući da je ovo ne samo jedan roman, kao što on kaže, izmišljeni likovi, ali pun je povijesnih činjenica. Pa me zanima na koji način je, gdje je crpio to znanje za te podatke. It was extensive research, a lot of reading in the classics and history for the novel Teofil. But maybe I should tell a bit of the story first. Bilo je tu puno istraživanja, ekstenzivnog, klasična priča. The novel Teofil is about the man to whom St. Luke addressed his gospel and the Acts of the Apostles. Roman Teofil je priča o čovjeku, o liječniku kojeg Sveti Luka naziva svojim ocem, apostol Luka. Yes, we know nothing about him, nothing at all. Jer mi biti ništa o njemu ne znamo uopće. So again, while praying for what God wanted me to write, this powerful image of this mysterious person, Theophilus, came into my mind, my imagination, one day, about, I think, 3 years ago. And I began to write this story. I tako ponovo sam se molio Bogu dok nije došla priča o Teofilu. I have created him as a Greek physician, a doctor, a philosopher, and a resident of the island of Crete. Radi se o grčkom liječniku, filozofu, and he lives on the island of Crete. I koji živi na otoku Kret. His adopted son Lucas On je usvojeni sin Luke, has been away from home for 10 years. Koji je bio odsutan od kuće 10 godina. And he writes home to Theophilus about his experiences in the new religion that is being born in Judea. I on piše pisma kući Teofilu o svom novom iskustvu, o novoj religiji židovstva. Theophilus is convinced that Lucas has been seduced by a cult. Teofil je uvjeren da je Luka zaveden novim kultom. The cult of the Christos. Kultom kršćana, Krista.